Zanima me što misliš o Donarume na vratima Italije. Da li je on može biti najbolji golman na svijetu? Pa golman koji me malo onako uvijek imam uh, određenu zadršku, uključujući danas. Uh, dakle, evo, krenimo redom. Branio je tokom utakmice super. Uh, sve što je išlo prema golu bio je jako samopouzdan. Uh, išao na izlaske igrao nogom sve sve ono što jedan golman treba, ima tako staturu da da stvarno mm -hmm. je za protivnika, za napadače zastrašujuća. Ali opet reakcija kod golanja španjolske mi je malo čudna, ono jer je on zapravo nije pokrivao bliži kut, nego išao pokrivat ovaj drugi mm -hmm. i ostavio je Morati nije to bio nekakav neobraniv udarac, recimo logično bi bilo da je on ipak pokrio se, bacio se u desno, ovaj, jer ko zna možda bi obranio. Onda opet vratimo se na, na, na 11 terce, tu je opet dobro reagirao, obranio ovaj puta Morati za kojeg sam rekao samo se nadam da on neće promašiti. S obzirom na, na ovo sve što mu se događalo na ovom Europskom <laughs> je to baš nažalost, Ali imali smo svi očaj to... da hoćete iz nekog razloga da, možda zbog da. te realizacije njegove problema koji, kojih ima. Pa dobro, nakon uh, utakmice protiv Hrvatske i sad ove u kojoj je zabio golove, mislim, mislio sam da mu je taj trenutak, uh, a neću reći strah, ali nelagode u svakom slučaju i, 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 i opterećenosti sa pogotkom prošao. Da li možda trebao ne pucat penalon? Hm. Pa da, to je isto bila opcija. Recimo, ono na da, recimo, ovaj, eh, ono, kad se biraju izvođači, obično pucaju igrači koji, koji to izvode u svojim klubovima i generalno pucači penala. Međutim, s druge strane, drugi nekakav ovaj, red pucača, kad je u pitanju pet izvođača ili mm. više, ovaj, bi trebali biti igrači koji su u nekoj teoretski ipak malo manje izmoreni ili malo manje opterećeni. Na bilo koji način to često budu stoperi. Stoperi, da. Ovaj, i vidjeli smo Bonuća kako je rutinirano izveo ovaj 11 terac to se tako Naravno, radi baš. To da. nikad niš ne znači. Mi sad možemo filozofirati. Ali što se tiče Morate, e, s jedne strane, kad bi uzeli period prije ovoga Hrvatske, utakmice protiv uh -huh. Hrvatske, bi rekli nije treba pucati. Ali nakon toga on zavija gol, pa sad danas zavija gol, ulazi i zavija gol. Odigrao je odlično to što je igrao, znači pola sata ili malo manje ovaj, u regularnom dijelu, plus još pola sata u produžecima dakle e, logično je opet bilo da on a vjerujem da je i takav on bio da je rekao da želi pucati